Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledaoci, u predsjedništvu ukupno izvršenje proračuna za 2015. godinu iznosilo preko 6,5 miliona maraka. Na kraju 2015. bilo je 94 uposlenih u predsjedništvu BiH. Tokom godine radni odnos zasnovalo ukupno 20 osoba, od čega na određeno vrijeme za rad u uredima članova predsjedništva čak 13 savjetnika, 2 saradnika, 2 vozača, 2 tehnička tajnika ili sekretara i vozač u službi za protokol i ceremonijal. U predsjedništvu Bosne i Hercegovine pojedine osobe prekovremeno rade tokom cijele godine i zato primaju naknade, a na ime naknade produženog rada predsjedništvo u 2015. godini isplatilo sredstva u iznosu skoro 50.000 maraka naknade. Troškove zaposlenih ostvarene tokom 2015. godine iznose vjerovali na 356.000 maraka. Zanimljiv podatak je, za putne troškove su izdvojili 487.000 maraka. Revizori su utvrdili kako sustav kontrole putovanja nije efikasan, te kako iz putnih naloga ne mogu jednostavno uvjeriti opravdanost putovanja pojedinih uposlenika predsjedništva. Kada su u pitanju troškovi za telefone, revizori skrenuli pozornost na to da se skoro svakog mjeseca pojedinim rukovodećim uposlenicima u predsjedništvu odobravaju prekoračenja sredstava za mobilne telefone, iako je pravilnicima svim visoko pozicioniranim uposlenima odobreno korištenje telefona od nekoliko stotina maraka. Izdaci telefonskih i poštanskih usluga iskazani u iznosu od 136.000 maraka, a članovima predsjedništva BiH troškovi mobilnih telefona su neograničeni. Šefovi ureda imaju po 200 maraka, savjetnicima 150, vozači tehnički i sekretari uredima 100 maraka, dok se u sekretarijatu dozvoljeni iznosi kreću raspon od 120 za glavnog sekretara do 25 za tehničke sekretare i vozače. Pravo na naknadu ovih troškova tokom godine imalo ukupno 66 osoba. Ono što je zanimljivo jeste i da predsjedništvo u 2015. godini potpisalo 52 ugovora o djelu, od čega su 3 osobe bile angažovane svaki mjesec. Za njihove plate potrošeno preko 200.000 maraka. Unajemljene su skoro prazne osobe kao čistači, ekonomisti, sekretari, lektori, vozači. Veliki novac izdvojen je za upotrebu i održavanje 34 službena automobila, vjerovali ne, i iznajmljivanje čak jednog automobila. Za gorivo, pranje automobila i gume izdvojeno 343.969 maraka. Kada je u pitanju reprezentacija, odnosno troškovi službenih ručaka, sokova, kafa ili tikava, kako hoćete, u predsjedništvu potrošeno preko 200.000 maraka. Pravo na korištenje sredstava reprezentacije imaju članovi predsjedništva i to mjesečno 2.500 maraka. Šefovi ureda zajedno sa savjetnicima članova predsjedništva do 1.000 maraka, te zaposleni u sekretarijatu do 1.600 maraka reprezentacije. Pored toga definisan je i pojam zajedničkih troškova kao i troškova reprezentacije u sekretarijatu. Na kraju balade o rastrošnosti u predsjedništvu vrijedi kazati kako u 2016. godini izdvojili 200.000 maraka za kupovinu automobila koji će im biti isporučeni u ovoj godini. Pa vi vidite. Vraćamo se objen info, Adriana.